SNSD bio i ostaje definitivno najbolja politička ponuda koja može da se da gradu Banja Luce, ali isto tako i cijeloj Republici Srpskoj. Ja sam sigurna da je ovo pobjednička, dakle, garnitura ovdje. Svi ovi ljudi koji se nalaze na listi zaslužuju podršku. Sve su ovi ljudi, oni ljudi koji su obilježili, dali svoje doprinose i razvoju za Banja Luke, ali isto tako cijele Republike Srpske. Reću da imamo sigurno najbolju, najkvalitetniju listu sa ljudima koji su dokazani u svojim oblastima i da tu nema premca ni u Banja Luci, ali isto tako i u Republici Srpskoj. Što se tiče Nikole Šobota, dakle, i on je najbolja politička ponuda koja može da se da ovom gradu i sigurna sam da će ovaj grad iskoristiti tu priliku, iskoristiti tu šansu. Nama trebaju ozbiljni ljudi, dovoljno mladi, a dovoljno iskusni, koji mogu da vode grad u pravom pravcu, koje neće igrati dječje igre, koje će izvršavati ono što su obećali, koji će stajati za onoga što su politike grada i te politike grada čvrsto povezati sa politikama Republike. Dakle, ta ponuda jeste Nikola Šobot. Ja sam sigurna da će on ubjedljivo pobijediti na ovim izborima i da je Banja Luka postala svjesna isto tako da joj trebaju ozbiljne ličnosti koji će se baviti ozbiljnim stvarima, da je prošlo vrijeme šarlatanstva, da su prošla ona vremena u kojim smo trebali da igramo dječje igre, da dajemo lažna obećanja. Vremena su ozbiljna, ekonomska situacija svugdje u svijetu, socijalne prilike ili neprilike, sve su to stvari, dakle, globalno, koje diktiraju određene procese i regionalno i kod nas, konačno lokalno ovdje. I upravo da bismo se uhvatili u koštac sa takvim stvarima, trebaju nam ljudi koji su naravno i patriote, ali oni ljudi koji hoće, dakle, da ne da igraju igru, nego hoće da vode politiku onako kako to zaslužuje Republika Srpska i konačno kako to zaslužuje Banja Luka. Hvala lijepo.